Ovo je četvrti dio serije Postavljanje temelja i naziv ove poruke je Vjera i djela. Pri kraju prošlog dijela sam vam dao općenito objašnjenje o tome što je vjera. Sada želim malo detaljnije i određenije opisati odnos vjere i djela. Ali vam prije toga želim dati intelektualnu sadržinu evanđelja. Sjećate se da sam u posljednjem predavanju rekao da je vjera prije svega karakter, tek onda razum. To ne znači da u evanđelju nema razumskog faktora, ima ga. I to trebamo razgledati prije nego nastavimo. Stvarna poruka evanđelja je zadivljujuće jednostavna i sastoji se od izvjesnih povijesnih činjenica. To je vrlo važno da vidimo. To čini evanđelje drugačijim od bilo koje druge religije meni poznate. Ono nije samo sistem znanja, ne samo filozofija, niti samo teorija, već je potpuno ukorijenjeno u činjenicama ljudske povijesti i zbog toga je ili istinito ili lažno, ništa između toga. Ja vjerujem da je istinito, vjerujem da ovo daje kršćanstvu sasvim drugi karakter od bilo koje druge veće religije svijeta, kao islam, Muhamedova religija. Muhamed je, kako je on rekao, dobio otkrivenje od anđela u pećini, ali nema nikakve veze sa događajima ljudske povijesti, vidite. Nema nikakvog osnova u stvarnim povijesnim činjenicama. Drugo, nema nikakve potvrde u ljudskom iskustvu. Dok se poruka evanđelja temelji na činjenicama ljudske historije i provjerena je efektom koga ima na ljudske živote, znači temelji se na ljudskom iskustvu i na činjenicama. To čini kršćanstvo drugačijim od bilo koje druge religije meni poznate. Što je evanđelje? I mogu vam reći, prijatelji, da možete ići u mnoge crkve, mnogo nedjelja i čuti da se propovijeda ono što oni zovu evanđelje, a u stvari nikada ne čuti evanđelje. U 1. Korinčanima 15, Pavle nabraja ili definira točnije rečenje što je evanđelje u 15. poglavlju 1 do 5. Podsjećam vas, braćo, na evanđelje koje sam vam propovjedao i koje ste prihvatili i u kojem stojite. Po njemu ste na putu spasenja, ako zbilja čvrsto držite riječ koju sam vam kao radosnu vijest navijestio. Ovo je znači za evanđelje kojim ste spašeni ako ga se držite čvrsto. Predao sam vam najprije ono što sam i primio, da je Krist, ili ono što je najvažnije kao činjenica, da je ove stvari, da je Krist suglasno pismima umro za naše grijehe, broj 2, da je pokopan, broj 3, da je treći dan suglasno s pismima uskrsno. Znači, evanđelje se sastoji od tri jednostavne povijesne činjenice. Krist je umro za naše grijehe, pokopan je bio, uskrsnuo je na treći dan. Ja vjerujem da kada se sa ljudima suočavamo, razgovaramo, trebamo uvijek ukazati na ove tri centralne činjenice, jer u njima jeste i naše spasenje. Ima mnogo propovjedanja koje je emocionalno i uzbuđujuće, ali ne prezentira evanđelje pravo. Vjerujte mi, nedavno smo bili u Pakistanu, skoro potpuno muslimanskoj naciji, i zaposjeli smo evanđeljem. Vidjeli smo dramatične rezultate, čudesne isceljenja i oko 8 do 9 tisuća ljudi koji su priznali svoju vjeru u Krista tokom 9 dana, a trećina je vjerojatno bila muslimana. Ali ono što smo mi radili jeste da smo propovjedali evanđelje. Propovjedali smo da je Isus umro, bio pokupan i uskrsnuo. Svaka naša propovjed bila je na tim činjenicama. Duh Sveti je davao svoje svjedočanstvo tome. Duh Sveti potvrđuje ono što on želi čuti. On želi čuti evanđelje. Zapazite i to da je glavni svjedok istine evanđelja Biblija. To je sveto stari zavjet Biblije. Drugi svjedok je ljudski svjedok. Ali je ljudski svjedok manje autoritet od proročkog svetog pisma starog zavjeta.
Ima još jedno mjesto gdje Pavle na isti način izjavljuje o evanđelju i to je u Rimljanima 4. poglavlje, da počnemo na 22. stihu, govoreći o Abrahamu i njegovom iskustvu. Pavle citira Postanak 15.6 i kaže, zato mu se to je njegova vjera, uračuna u pravednost. Ovo je temelj svega u evanđelju. Nastavlja dalje i kaže, ali nije samo za nje napisano, to za Abrahama, uračuna mu se, nego i za nas koji vjerujemo u onoga koji je uskrsnuo od mrtvih, našeg Gospoda Isusa Krista, koji je bio predan zbog naših greha i koji uskrsnu radi našeg opravdanja. Iznova, izjava se na Isusa odnosi i centralne su dve, tri činjenice. Njegova smrt, pokopavanje i uskrsnuće. To trebamo vjerovati. U tome je srž svega. Ono što Pavao kaže je da je moramo vjerovati da je Isus bio predan smrtnoj kazni za grijehe koje smo mi počinili, ali da ga je Bog uskrsnuo od mrtvih za naše opravdanje. Riječ opravdanje je komplicirana teološka riječ. Doslovce to znači podmiriti dug, računati pravednim ili učiniti pravednim. Tako, ako vjerujemo ove dve stvari, da je Bog predao Isusa osudi smrću za naše grijehe i ponovo ga uskrsio za naše opravdanje, vjerujući to, jer mi to vjerujemo, Bog nam to uračunava kao pravednost. Smatramo se pravednima na temelju vjere u ove dve činjenice. Važno je razumjeti da moraš vjerovati u uskrsnuće. On je bio predan smrti za naše grijehe, ali je ponovo uskrsnuo za naše opravdanje. Oni koji ne vjeruju u Isusovo fizičko uskrsnuće nemaju sigurnost spasenja. Ove su tri najvažnije činjenice. Umro je, bio je pokopan i uskrsnuo je ponovo. Umro je za naše grijehe, uskrsnuo je da bi mi mogli biti pravedni. Pravednost nam se uračunava na temelju te vjere. Pravednost ne postižemo radeći za to. U 4. poglavlju Rimljanima Pavle kaže, dok se onom koji ne radi, njegova vjera se uračunava u pravednost. Ako želiš primiti opravdanje od Boga, prvo što moraš učiniti je da prestaneš pokušavati to zaslužiti sam, jer ne možeš zaslužiti. To je dar. Da nam je na temelju naše vjere ono što je Isus za nas učinio. I prije nego je umro rekao je, svršeno je. To znači da mi nemamo što više činiti osim da vjerujemo. Opravdanje se prima vjerom bez dijela. Pogledajmo za čas u Rimljanima 4.5. Upravo smo citirali to, ali da pogledamo, to je iznenađujući stih. Dok se onomu koji ne radi, a vjeruje u onoga koji opravdava bezbožnika, njegova vjera uračunava u pravednost. Ne znam da li mi ovo dovoljno naglašavamo. Mislim da ima mnogo dobrih posjetilaca crkava koji nikad nisu prestali raditi. Još uvijek pokušavaju zaslužiti nešto od Boga. Ima stvari koje se mogu zaraditi kod Boga, ali spasenje ne. Opravdanje se ne može zaslužiti. Da bi primio opravdanje, moraš prekinuti, raditi i početi vjerovati. Onda u Efežanima 2.8 i 9 kaže, milošću ste spašeni po vjeri, to ne dolazi od dijela, da se niko ne bi hvalisao. I ta vjera nije od vas, to je dar Boži. Mi se nemamo čim hvaliti, razumijete li? Problem ljudskog roda je da religiozni ljudi vole da se hvale. Žele imati nešto na čega su ponisni. To je motiv religije dijela, kao islam, Muhamedova religija.
Moto te religije je da ljudi misle da su nešto kod Boga zaslužili i pošto je ponos jedan od temeljnih problema palog čovjeka, svaka religija koja apelira na ponos će imati sljedeće. Možeš reći najgluplju moguću stvar, ali ljude možeš oko sebe sakupiti ako im kažeš, sad slušajte, vi jedini vjerujete ispravno, niko drugi ne vjeruje ispravno, vi ste ljudi koji su dobili otkrivenje. To je temelj svakog kulta i sekte. Uvijek priziva na ljudski ponos. Razlog zašto mnogi ljudi ne vole evanđelje je zato što ono ne daje mjesta ljudskom ponosu. Nije zaslugom da se niko ne bi hvalisao. Mi se nemamo čime hvalisati. Iako nije od djela, djela su vrlo važan deo naše vjere. To moramo reći. Ove se dve stvari moraju uskladiti i balansirati. Biblija kaže u izrakama da se treba hodati po sredini puta. Ne skreći desno, niti skreći lijevo. Ovo je teško. Mali broj kršćana postigne ovo. Moramo izbeći prenaglašavanje da nije od djela. I moramo izbeći prenaglašavanje da je od djela. Razumijete li? U oba slučaja su pogrešna. Neki toliko govore o milosti da nemaju nikakvih djela. Neki totalno govore, toliko govore o djelima da nemaju milosti. Ono što mi trebamo jeste kombinacija milosti i djela. Objasnit ćemo ovo. Milost je ono što nezasluženo primimo. Djela su ono što mi činimo. Djela imaju svoju ulogu, ali nam ne donose spasenje. Razumijete ovo? Kad smo spašeni, onda dolaze djela. Pogledajmo što Jakov kaže. Ovo je tipično za Jakov, on je bio praktičan. Ako želite čitati tipično židovsko pismo, onda čitajte Jakova. Židovi su vrlo praktični ljudi. Oni žele znati da li je stvar funkcionalna i koja joj je cijena. Ispravno tumačeno, ove su dvije stvari dobre. Jakov kaže u 2.24, vidite da, i on je uzeo mnoge primjere za koje nemamo vremena da ih razgledamo, možete ih sami pogledati. Vidite da čovjek biva opravdan djelima, ne samo vjerom. Nema nikakve suprotnosti ovome sa onim što je Pavle rekao. On kaže, opravdanje primate vjerom, bez djela. Ono što Jakov kaže je da jednom kada ste primili opravdanje, mora biti to djelotvorno. Tu je taj balans. Dalje kaže u 26. stihu, kao što je tijelo mrtvo bez duše, tako i vjera mrtva bez djela. Vjera koja je samo ispovjedanje i ne daje rezultatu u našem životu je mrtva vjera. Mrtva vjera proizvodi mrtve kršćane. Živa vjera proizvodi žive kršćane. Koja onda djela odgovaraju živoj vjeri? Ovo je pitanje vrijedno pravog odgovora ili $1000, kako se to kaže. O čemu ćemo sada govoriti je teško i predstavlja jednu od velikih središnjih tema Novog Zavjeta i jedna od skoro zaboravljenih u suvremenoj crkvi, današnjoj crkvi. Ja ne znam da li sam ikada čuo propovjed od nekoga o odnosu između vjere i djela, a Novi Zavjet o tome toliko puno govori. Cijela Galačanima poslanica u osnovi o tome govori. Mnogo se o tome u Rimljanima poslanici govori i u drugim odlomcima Novog Zavjeta. Ja vam želim o tome govoriti sada. Moja pozadina je filozofska. Naviknut sam na analiziranje. Ovo nije lako. Koliko vas može priznati da neke stvari o evanđelju nisu tako lake za razumjeti, na primjer? Božja riječ nije uvijek baš tako laka. Trebaš se potruditi ponekad. Mlad čovjek koji želi postati ekspert elektronike zna da sav svoj um mora tome posvetiti. Neke činjenice mora naučiti, mora znati kako se izvesne činjenice odnose međusobno. Isto važi za evanđelje. Uvijek nije baš tako lako. Tako ćemo i mi sada pogledati odnos između vjere i djela. Prva i najvažnija izjava u pogledu ove veze je: od nas se ne traži da držimo Mojsijev zakon da bismo se opravdali pred Bogom. U redu? Ne traži se od nas da držimo Mojsijev zakon da bismo se opravdali pred Bogom.
Dalje, držanjem zakona se ne možemo opravdati pred Bogom. Bilo kog zakona. Držanje bilo kog zakona nas neće opravdati pred Bogom. Nedavno sam rekao grupi ljudi da kršćanstvo nije sistem pravila. Svi su bili posetioci crkve, zinuli su od iznenađenja. Kršćanstvo nije gomila pravila. Možete li to prihvatiti? Ono nije samo neki drugačiji zakon od Mojsijevog zakona. Većina crkava koje propovijedaju milost, i kad ja vidim natpis milost nad vratima crkve, malo se naježim, jer danas malo njih zna što im stoji nad vratima. Većina crkava, naročito protestantskih crkava, bi rekli, mi nismo pod Mojsijevim zakonom, ali su zato stvorili svoj zakon. Svaka religiozna grupa je stvorila svoj zakon. Katolici imaju svoj zakon, baptisti imaju svoj zakon, pentekostalci imaju svoj, ali je činjenica da niko ne može postići opravdanost držanjem Mojsijevog zakona, niti bilo kog zakona. Držanje baptističkog zakona te može učiniti dobrim baptistom, ali to ne znači da si pred Bogom opravdan. Isto je sa pentekostalcima. Ja vam mogu na pamet izdeklamovati sve pentekostalne zakone. Oni me nisu učinili opravdani. Dapače, zarobili su me. Govorio sam o slobodi, ali je sam nisam imao, jer se nisam suočio sa ovim predmetom. Pogledajmo sad izjave koje govore da se opravdanje ne postiže držanjem zakona. Ako ovim niste iznenađeni, onda me niste čuli šta sam rekao, razumijete li? Pogledajmo čitav niz tekstova u Rimljanima. Rimljanima 3.20. Znači, Rimljanima 3.20. stih. Jer nikoga neće opravdati pred njim, pred Bogom, vršenje zakona. Zakon u istinu služi samo točnoj spoznaji greha. Što čini zakon? Pokazuje nam da smo grešnici. Vrlo točno i važno. Jer mi moramo znati da smo grešnici da bismo bili spašeni, razumijete? Ako nas ne opravdava, ali nas ne opravdava. Ovo što smo pročitali kaže djelima zakona, ukazujući na određeni zakon, ali u grčkom nije zakon sa velikim Z i to je ogromna razlika. U nekim prevodima ćete vidjeti da je određeni član napisan kurzivom. Znate li zašto? Zato što je to dodatak prevodilaca. Toga nema u originalnom tekstu. To je iskren način predstavljanja stvari. Tako zakonskim dijelima se nijedno ljudsko biće neće opravdati pred Bogom. Bilo da je to Mojsijev zakon, baptistički, katolički, nema razlike. Niko se nikada neće opravdati pred Bogom držanjem bilo kog zakona. Uzdahni duboko sada. Ako te ovo ne iznenađuje, onda nisi ni razumeo pravo značenje ovoga, jer ovo obično poremeti shvatanje kršćana u bilo kojoj grupi da su, jer oni obično drže gomilu zakona. Rimljanima 6.14. Ovo je zapanjujući tekst. Greh naime neće gospodariti nad vama, jer niste pod zakonom, već pod milošću. Primjena ovoga je zapanjujuća. Ako ste pod zakonom, greh će vladati nad vama. Ali ako ste pod milošću, greh neće vladati nad vama. Dokle god ste pod zakonom, greh ima vlast nad vama. A pod zakonom i milošću se ne može biti istovremeno. Moraš odabrati. Niste pod zakonom, već milošću. Zato ste slobodni od greha. Ako ste pod zakonom, greh ima vlast nad vama. Ovo je zapanjujuća izjava. Ako vam se ne otme uzdah, pri ovome sumnjam da ste me čuli. Rimljanima 7. Ne kritiziram, samo ukazujem na stvar. Rimljanima 7.4-6. Stoga ste i vi, braćo moja, umrli zakonu po Kristovom tijelu, tako da pripadate drugome, onom koji je uskrsnuo od mrtvih, da donesemo rod za Boga. Mi smo umrli zakonu po Kristovu tijelu. Kada je Krist umro, naš je stari čovjek umro u njemu. Stari čovjek je bio pod zakonom.
Posljednje što zakon može učiniti je da te usmrti. Kada te zakon jednom usmrti, više nisi pod zakonom. Vidite, mi smo umrli u Kristovu tijelu da više ne budemo pod zakonom. U redu, 5. stih 7. Ovo je isto zapanjujući stih. Zaista dok smo bili u tijelu, grešne su strasti koje zakon čini djelatnima, djelovali u našim udovima tako da su donosili smrt. Jeste li čuli ovo? Grešne su strasti koje zakon čini djelotvornima. Što čini zakon? Oživljava greh. Pavle kaže u Rimljanima 7, kada je zakon rekao ne poželi, kaže to u meni proizvede svaku vrstu požuda. Vi znate ovo u pogledu vašeg malog deteta, kćerke, na primjer, i ovo govorim iz iskustva. Iziđete sa suprugom na večeru i vratite se. Mala kćerkica isprevrtala sve u ženinom ormaru sa svim njenim lijepim maramama i haljinama. Pošto im niste rekli da to ne rade, sada kažete, na primjer, Marija ili Ivana ili Lidija, to ne smeš opet učiniti. Nikada više da to nisi uradila. Idući tjedan imate istu stvar. Vratite se i cijeli ormar je isprevrtan. Što ju je podstaklo na to? Činjenica da ste rekli da to više ne sme raditi, razumijete? Je li to prava priroda ljudi? Tako je, no sada ste se naljutili. Pavao kaže da zakon stvara ljutnju. Gdje nema zakona, nema ni prestupa. Dok je niste rekli da to ne čini, niste se ljutili jer nije znala to. Ali kada ste joj rekli, ona ipak uradi, to vas je razljutilo. Reći joj da to ne čini, je neće spriječiti da čini to. Vidite što Pavle kaže. Činjenica je da nas to podstiče da učinimo upravo ono što ne bi smeli. Na nekima vidim da vam ovo stvarno progovara. Dobro, Rimljanima 10.4. Jer Krist je svrha i svršetak zakona da se opravda svako ko vjeruje. Ovo je vrlo važan stih i samo inspiracijom Duha Svetoga Pavle je mogao to tako točno izraziti. Isus je svršetak zakona svakome ko vjeruje, katoliku, protestantu, židovu, neznabošcu. Kad uzvjeruješ u Isusa Krista, više nisi pod zakonom. Zakon nema više prava nad tobom, ti se ne možeš opravdati držanjem zakona. Ali zapazi, kaže samo to da je svršetak zakona za opravdavanje. Nije kraj zakona kao dela Božje riječi ili Izraelove povijesti. Nije ni svršetak proroštvima zakona ili drugih aspekata zakona, ali je svršetak zakona kao sredstva za postizanje opravdanja pred Bogom. Da li je ovo jasno? Recimo to zajedno. Ponovite za mnom. Krist je svršetak zakona za opravdanje svakome ko vjeruje. Ja vjerujem, tako je Krist svršetak zakona za mene. Vidite li o čemu govorim? Ovo sada ne poništava cijeli Mojsijev zakon kao Božju riječ. To je još uvijek Božja riječ, ali to nije od Boga određeno sredstvo za opravdanje. Ne zato što u zakonu ima rupe ili greške. Gdje je problem? U nama, tako je. Ono što zakon čini jeste da nam ukazuje da smo se rodili sa grijehom u nama. Ne znam točno, ali ste zapazili kada djeca budu 2-3 godine, čini mi se da to naročito važi za djevojčice, ali ne znam zašto i ja nemam nikakvih predrasuda. Mama kaže, mamino slatko dođe ovdje, ona dođe i što je prva stvar koju radi, okrene se u suprotnom pravcu. Zašto? Unutar je nje jedan mali odmetnik. Biblija nam govori da je svako od nas rođen sa buntovnikom u nama. A znate li što je Božji lijek za odmetnike, da vam kažem? Usmrtiti ih. On se ne igra sa takvima, ne pošalje ih u crkvu, niti ih podučava zlatnom pravilu. Ubija ih, ali dobra vijest je to, ta kazna se dogodila kada Isus umro na križu. Na stari čovjek, taj odmetnik, bio je raspet sa njim, da više ne bismo robovali grehu. Vidite, jedno je dobiti oproštenje greha u prošlosti. To je divno, ali nedovoljno. Sve dok buntovnik živi unutar tebe. Zašto? Zato što ideš u crkvu, ideš se ispovjedati, što god da je, priznaješ grehe, svećenik ti kaže da ti je oprošteno i to je divno. Ali kad odeš odatle, nastavljaš grešiti u istim stvarima. Je li tako? Zašto to činiš? Zato što je odmetnik još uvijek unutar tebe.
I Božji lijek za takvoga je ubiti ga, usmrtiti ga. Ali Božja je milost da je to bilo na križu i dogodilo se Isusu kad je umro za nas. To je historijska, povijesna činjenica. Kao sve važne činjenice evanđelja, naš stari čovjek je bio razapet sa njim. Sljedeća stvar o kojoj želim govoriti je još više zaprepašćujuća. Vratiti se nazad zakonu kao sredstvo opravdanja je još ozbiljnija greška. Galačanima poslanica o ovome govori. Pogledat ćemo neke stvari u Galačanima. Interesantno je da kada je Pavle pisao raznim crkvama, skoro redovito bi otpočeo zahvaljivanjem Bogu za milost koju je Bog njima dao. Naprimjer, Korinskoj crkvi kada im je pisao, tamo je bilo ljudi koji bi se opijali kod uzimanja pričasti, postojala osoba koja je živjela sa ženom svog oca. Svaki nered je bio prisutan, ali on počeo pismo zahvaljivanjem Boga za milost koju im je dao. Ali kad je pisao Galačanima, toliko je bio ljut na njih da nije ni zahvalio Bogu za njih, već odmah rekao, čudim se kako ste se tako brzo odmetnuli od milosti Božje u drugo evanđelje. Što je problem bio u Galaciji? Nisu se opijali, nisu činili preljube, znate li što su činili? Vratili su se nazad pod zakon i u Pavlovim očima je ovo bilo mnogo ozbiljnije nego li gresi tela. I po meni on je sasvim u pravu. Ja osobno vjerujem da je legalizam ili zakonstvo najveća pretnja crkvi. Što pod zakonstvom podrazumijevam, objasnit ću na dva načina. Pre svega, to je nametanje pravila ljudima da bi se opravdali, pravila koja Bog nije stvorio. Tako uzimamo pravo od Boga i sebi dajemo autoritet u tome. Kažemo ljudima, ako hoćete biti opravdani, radite ovo i ovo i ovo. Bog to nikad nije rekao. Mi nemamo pravo to reći onda. Druga definicija legalizma je pokušavati postići opravdanje pred Bogom, držanjem pravila. Pogledajmo sada u Galačanima, treće poglavlje. Ovo je jedno od najvažnijih poglavlja u cijeloj Bibliji. Ako se ne iznenadite, niste čuli što sam rekao. Galačanima 3.1. O nerazumni Galačani, ko vas je začarao ili ko vas začara? Čitajte dalje. Oni su bili spašeni, kršteni Duhom Svetim, vidjeli su mnoga čudesa i opet su bili začarani. Nije li ovo začuđujuće? Grčka riječ za začarani znači doslovce udaren po očima ili preseći pogledom. To je zli pogled. Jednom je jedan pravoslavni svećenik došao u posjetu i rekao, netko je nabacio prokletstvo na mene, prokleli su me. Upotrebio je istu reč koja se ovdje spomene u suvremenom grčkom. I to mi je otvorilo oči da vidim prirodu ovoga. To je vrsta sotonske prevare koja je došla nad ljude. Nije prirodna, to je sotonska prevara. Ko vas začara? Vas kojima je Krist kao razapeti bio stavljen pred oči, vidite li rezultat začaranosti? Poništilo je ono što je Isus na križu učinio. Kaže im, ja sam vam otvorenu istinu Isusu rekao, vi ste skrenuli pogled s toga što ih je sprečilo da još uvijek vide križ, vračarstvo. Jer nisu mogli križ vidjeti, neke su stvari slijedile. Broj 1, nisu mogli vidjeti da je zakon prestao sa Isusovom smrću. Broj 2, nisu mogli vidjeti da je križ Božja procjena naše stare prirode. Jer je naš čovjek, stari čovjek, bio razbojnik i razapet na križu. Želiš li znati što Bog misli o staloj prirodi? Pogledaj na križ, to je Božja osuda nad starom prirodom. Tako su se oni vratili svojim nezrelim naporima, jer nisu vidjeli da je to bio razbojnik ili tjelesnim naporima. Broj 3, druga posljedica je bila da nisu razumjeli da principi križa trebaju raditi u njihovim životima. Ima križ koga svaki od nas mora nositi. Svako od nas mora doživjeti smrt sebi da bismo mogli živjeti za Boga. Što je bio rezultat? Nastavlja u drugom stihu.
Hteo bih od vas ovo doznati, samo jeste li primili duha vršenjem zakona ili prihvaćanjem vjere? Odgovor je naravno vjerom, a ne zakonskim djelima. Jeste li tako nerazumni da počinjući s duhom sad svršavate s tijelom? Vidite, počelo je snagom Duha Svetoga po vjeri, ne oslanjajući se na svoja djela, i onda su se vratili nazad oslanjajući se na svoju grešnu prirodu i njezine napore da drži zakon. Vidite li ovo? Ovo je u osnovi najčešći problem kršćanske crkve. Pogledajmo još jedan stih, ali da vam samo naglasim da ovo donosi prokletstvo. Galačanima 3.10. Svi naime koji se pouzdavaju samo u vršenje zakona nalaze se pod prokletstvom, jer stoji pisano: proklet svaki onaj koji ne poštuje zakon vršeći sve što je u njemu napisano. Ako se vratite na držanje zakona, morate cijeli zakon držati sve vreme. Ako to prekinete, pod prokletstvom ste, razumijete? Ovo ne važi samo u odnosu na Mojsijev zakon. Pogledajmo sada u Jeremiju 17.5, stih koji je meni postao tako interesantan da sam skoro počeo sanjati o njemu. Jeremija 17.5, ovako govori Jahve: proklet čovjek koji se uzdaje u čovjeka i slabo tijelo smatra svojom mišicom, i čije se srce od Jahve odvraća. Ovo je legalizam ili zakonstvo. Okusili su Božju milost, njegovu nadnaravnu snagu koja je učinila za tebe ono što sam nisi mogao na temelju tvoje vjere, i onda odlučiš sada mogu nastaviti sam. U stvari to mogu i ja učiniti. Okreneš se po uzdanju sebe i svoje sposobnosti, i što se dogodi onda? Dođeš pod prokletstvom. Bog je objavio prokletstvo nad svakim čije se srce okrene od Gospoda i njegove milosti i vrati se religiji svojih djela. Moja osobna procjena je da su većina crkava koje poznajemo pod prokletstvom. U pogledu sebe sam možeš i moraš sebe ispitati. Moje zapažanje je, i ja putujem dosta po raznim crkvama, većina crkava ispovjeda vjeru u Krista, a živi u religiji djela. Uzdaju se u svoja moralna pravila ili mala pravila i napore, a Duha Svetog, on je nekako dodatak koji se pozove s vremena na vreme. Duh Sveti, draga braćo i sestre, ne želi biti dodatak. To vam mogu reći. Biblija kaže da je on Gospod. Ako nije gospodar, povlači se sa scene. On ne dolazi samo kad nama to paše. Gdje smo sada da vidimo? Pokušat ću to objasniti sada. Razmislite o ovom objašnjenju, jer ja nikada ne tražim od ljudi da vjeruju što god ja kažem. Ja uvijek želim da ljudi daju i svoje mišljenje o nečemu. Ovo je što ja kažem. Zakon radi izvana, ostavljajući nas našim sposobnostima, a milost radi iznutra, snabdevajući nas nadnaravnim sposobnostima. Zakon je dan na dve kamene ploče koje su rekle: ne uradi, ne učini, nije dozvoljeno. Kada gledamo na te ploče ili bilo koji skup pravila i kažemo to je ono što ću raditi, što činimo? Oslanjamo se na svoje sposobnosti. Kada se oslanjamo na svoje sposobnosti, onda se oslanjamo na starog čovjeka, razumijete li? A stari je čovjek razbojnik. Kad tada njegove se razbojničke aktivnosti otkriju? Mislim da su najveći neprijatelji istine oni koji su zakonski kršćani, jer su oni ti koji progone one koji stvarno vjeruju evanđelje. To ne znači neophodno da su grešni. Bili su ljudi oni ti koji progone one koji stvarno vjeruju evanđelje.
To ne znači neophodno da su grešni. Bili su ljudi jakih ubeđenja, ljudi, na primjer jezuiti, ljudi koji su počeli inkviziciju u Španjolskoj, su bili iskreni. Zašto su ubijali ljude u ime religije? Zato što su se ubojicu unutar sebe uzdali, razumete li? Postoji samo dve vrste religije u svijetu i obe su počele na početku povijesti. Abelova religija i Kainova religija. Abelova religija je religija vjere. Hebrejima poslanica kaže vjerom je žrtvovao žrtvu. On je priznao svoju potrebu za žrtvom, pomirnicom. Krv je bila prolivena. Kain je doneo plodove zemlje, ali od zemlje koju je Bog prokleo. I što su bili produkti? Ovo je divan primjer. Abelova vjera je proizvela mučenika, Kainova religija je proizvela ubojicu. I obe dve religije se provlače cijelom ljudskom povijesti. Zato ja naglašavam ovo, jer nije nevažno. Ljudi misle da je to manje problematičan predmet, ali tako ga Biblija ne prikazuje. Biblija to smatra odlučujućim predmetom. Biblija potpuno naglašava činjenicu da mi ne možemo dostići opravdanje pred Bogom držeći se sistema pravila. Uzet ćemo primjer. Svakako, Novi Zavet ima zapovjedi. Vjerojatno na stotine. Mislim da samo Jakovljeva poslanica ima više od 60 zapovjedi. Nije u pitanju da nema zapovjedi, već kako se držimo prema njima. Ima jedna zapovjed u Starom Zavjetu koja je doslovce ponovljena u riječ za riječ u Novom. U Starom Zavjetu se nalazi u Levitskim zakonima 11.44, u Novom Zavjetu u 1. Petrovo 1.16 zapovjede ova: budite sveti jer sam ja svet. Ovo je obavezno, nema izbora. Ovo obavezno je bilo za ljude pod zakonom i obavezno je za kršćane, ali je naš odnos prema tome skroz drugačiji, razumijete? Da smo pod zakonom, rekli bi, moram držati sva ova pravila, moram to činiti, ovo ne smijem činiti. Koliko vas zna što nam se događa kad to radimo? Sjećam se kad sam bio krizman u anglikanskoj crkvi, nisam bio vjernik jer nisam znao da je to značilo, što je značilo biti vjernik, ali sam odlučio da nisam bio dovoljno dobar i da ću se krizmanje možda malo poboljšati. Tako sam se kad sam bio 15 godina odlučio, sada ću biti bolji, radit ću ovo i ovo. Znate što mi se dogodilo? Uništilo me. Što sam više pokušavao biti dobar, s tim bi brže postajao gori. Onda sam rekao da je to gubljenje vremena. Ako bivaš gori time što nastojiš biti bolji, najbolje je prekinuti i pokušavati biti dobar. Vidite, problem je bio da sam se u sebe uzdao. Poslanjao sam se na svoje napore. Svoje sam tijelo učinio svojom mišicom. Za kršćane ova zapovjed da budu sveti još uvijek važi. Ali kršćani ne kaže ja moram ovo činiti, moram to raditi. On kaže Isus u meni će kroz mene očitovati svoju svetost. Ne uzdam se u svoje napore, već se oslanjam na Isusa koji živi u meni. Pavle je rekao, sve mogu onome koji je u meni i daje mi snagu. To je Isus. Nema ovdje pouzdanja u sebe. Ono što otkrijete u Božjem ophođenju u našem životu je da On nas vodi iznova i iznova kroz situacije da bismo došli do trenutka kada se više ne oslanjamo na sebe. U svom sam životu vidio da je skoro svakom uspjehu, ako tu riječ mogu upotrijebiti, prethodilo iskustvo moje osobne nemoći. Pomislio bih, pa najbolje da ostavim sve i tako ne mogu to uraditi. Bog mi je trebao pokazati da i kada bi to uradio, da ne bi bilo zahvaljujući mojim naporima. Znate li kome Bog daje milost, da vam kažem? Samo jednoj vrsti ljudi. Ne onima koji su u pravu, niti mudrima, samo poniznima, tako je. Jedno od velikih tajnih uspjeha u kršćanskom životu je dozvoliti Bogu da te ponizi. A i to nije potpuno točno, jer Bog kaže, budite ponizni, ponizite se. Bog može stvoriti okolnosti, ali se trebamo mi tome odazvati. Skoro redovito, prije svake konferencije, ja se uzmem vremena da se prostrem licem po podu pred Bogom.
Jednostavno legnem na pod pred Bogom. Na podu se sigurno osjećam. Nikad se ne možeš spustiti niže od poda. Vrlo mi se dopada stih Johna Bunjanina i često ga citiram. Koji je dole, ne plaši se pada, niti skromnom ponos preti. Ponizan će uvijek Boga imati za vođu. Reći ću vam na kraju, najveća opasnost za kršćane jeste ponos, samopouzdanje, arogantnost. U redu. Rekli smo, da bismo bili opravdani pred Bogom, ne zahtjeva se od nas da držimo Mojsijev zakon, niti bilo koji drugi zakon. Što trebaš onda činiti? Ovo je vrlo važno pitanje. Što je kršćaninova pravednost? Pogledajmo u Rimljanima 8. Rimljanima 8. Treći, četvrti stih. Pošto volim logiku, divim se Pavlovoj točnosti. Mislite na ovo. On je ovo napisao kao pismo. Ne na teološkom seminaru, u nečoj kući je pisao vjerojatno. Bio je u poteškoći, putovao je, a opet je savršeno napisao. Ako bi trebao dokaz da je Novi Zavet Bogom inspiriran, ovo bi mi bio jedan. Jer sam pristalica logike, mogu vidjeti potpunu besprekornost svake izjave. On ni jednom nije dao pogrešnu izjavu. Znači, stihovi 3 i 4. Doista ono što je bilo nemoguće zakonu, jer je zbog tijela bio nemoćan. Zapazite, ništa lošeg nema u Mojsijevom zakonu. Dapače, Pavao kaže da je savršen, svet i dobar. Problem nije u zakonu, gdje je problem? U nama. I što je u nama problem? Odmetni taj. Svaka je zapoved ispravno sagledana i postavljena dobra, ali je odmetnik u nama problem. A što zakon radi? Ne mijenja odmetnika, već ga iznosi na vidjelo. Tako zakon to nije mogao učiniti, Bog nije to mogao, ili zakon nije mogao. I to je Bog ostvario, poslao je radi greha svog vlastitog sina u obličju grešnog tijela i osudio greh u tijelu. Svojom žrtvom na križu Isus je uklonio grijeh. On je bio završna žrtva za grijeh. Ako to vjerujemo i vjerujemo u njegovo uskrsnuće, razvezani smo od sveza grijeha. Ali što je svrha ovoga? Pogledajmo u četvrti stih koji je ključni. Da bi se u nama koji ne živimo po tijelu nego po duhu ispunio pravedni zahtjev zakona. Zapazite, što god da je, nikada nije dostignuto naporima naše tjelesne prirode. Može se dogoditi jedino nad naravnom intervencijom Duha Svetoga. Želim reći da bi bio kršćanin mora živjeti nad naravan život. Kršćanin ne može biti, se ne može biti na naravnoj razini. Moraš se osloniti na nadnaravnu milost i snagu, ne samo kada si u crkvi nedjeljom ujutro, već 24 sata svakog dana i 7 dana tjedno si ovisan o nadnaravnoj milosti koju ti Bog daje kroz Duha Svetoga. Sad je pitanje vrijedno para ovo. Što su pravedni zahtjevi zakona? Što se od nas očekuje da radimo? Nije da ispunimo cijeli zakon, već da činimo sve što je zakon trebao proizvesti. Odgovor je vrlo jednostavan, začuđujuće jednostavan. Može se dati jednom riječi i ta riječ je ljubav. Tu, rekli bismo, Bog probije tamu i dođe sa svjetlom u naš život. Želim vam dati sada nekoliko odloma kada bi ovo razumjeli. Matej 22. Matej 22, 35 i nadalje. Jedan od njih, učitelj zakona, ne advokat, kako već to razumimo, ga upita s nakanom da ga kuša. Učitelju, koja je najveća zapovjed zakona? Želio bih da vidite da Isus bez oklevanja i zaobilaženja da odgovor. On mu je odgovorio, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom pameti svojom. To je najveća i prva zapovjed. Druga je to jednaka. Ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. Tako prva
Prve dve zapovedi u zakonu su broj 1, ljubi Gospoda Boga svojega cijelim srcem, cijelom dušom, umom i snagom, i broj 2, ljubi bližnjega svoje kao samoga sebe. Dozvolite da naglasim, ako sebe ne ljubiš, bližnjemu nemaš ništa ponuditi. To je problem ljudi koji se osjećaju podređeni i odbačeni. Što oni mogu dati? To je njihov problem. To je usput nenaplaćen zato posebno. 40. stih. O tim dvema zapovedima ovisi sav zakon i proroci. Tako se cijeli starozavjetni sistem temelji na dve zapovedi. Ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu. Ako bih imao jaknu, što nije slučaj, i želeo je staviti na vešalicu na zidu, prije nego je mogu staviti tamo, treba tamo biti vešalica da na nju okačem jaknu. Tako ako zakoni proroci vise ili ovise o dvije zapovedi, onda su ove dvije zapovedi najvažnije. Razumijete li o čemu govorim? Činjenica je da sve u zakonu i prorocima ima za cilj postići dva rezultata. Ljubav za Boga i za bližnjega. To je pravedni zahtjev zakona. Ovo se stalno naglašava u Novom Zavjetu. Da pogledamo Rimljanima 13 i stihovi 8 do 10. Rimljanima 13, 8 do 10. Nikomu ništa ne budite dužni. Ovo je važno. I ovu većina kršćana zapostavlja danas. Ne budite dužnici nikome, osim da ljubite jedan drugoga. Jer ko ljubi bližnjega, ispunio je zakon. U istinu, ne učini preljuba, ne ubi, ne ukradi, ne poželi. I ako ima koja druga zapovjed, sadržana je u ovoj riječi. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ljubav ne čini bližnjemu zla, dakle ljubav je ispunjeni zakon. Ovo je vrlo jasno. Što je pravedan zahtev zakona? Odgovor je ljubav prema Bogu i prema bližnjemu. Onda imamo Galačanima 5. poglavlje. Ne samo da Pavle u Galačanima ističe grešku zakonstva i legalizma, već ističe i ispravnu alternativu. Galačanima 5, 6. stih ćemo čitati. Znači, Galačanima 5 i 6. stih. Misli, u istinu, u Kristu Isusu nema vrijednosti ni obrezanje, ni neobrezanje. Ne radi se o religioznim obredima, već to, nego vjera koja očituje svoju snagu ljubavlju. Vrlo jednostavno. Što je stvarno važno? Vjera. Kakva vjera? Ne intelektualna ili doktrinalna, ni teološka, ne vjera koja otpočne svađu i razdvaja ljude, već vjera djelotvorna u ljubavi. U ljubavi. Vrsta vjere koju Bog prihvata je tu definirana. Ima puno vjere među kršćanima koja ne zadovoljava Božje zahtjeve, jer ne djeluje u ljubavi, rezultira u rascjepama, svađama, zavisti i prepiranju. Kod Boga je neprihvatljiva takva vjera. Jedina stvar koja na kraju krajeva nešto znači u kršćanskom životu je vjera koja djeluje u ljubavi. Upamtite što sam ranije rekao vjeri. Vjera je uvijek u skladu sa Božjom riječi. Vezujete uz Božju riječ. 1. Timotejeva 1.5. Ovaj prevod je tako dobar. To je moja draga žena. U nju se mogu uvijek pouzdati. Znači, 1. Timotejeva 1.5. Ovo je tako dobar prevod. Drugi prevodi su dobri, ovaj kaže upravo to. Svrha našeg naloga je ljubav iz čistog srca, dobre savjesti i iskrena vjera. Što je cilj sveg naučavanja? Da stvoriš to? Koliko se puta nismo udaljili od ovog cilja? Sjetio sam se priče o čovjeku koji se prepirao sa svojom majkom. Mama je željela da ide u crkvu, on ne. Mama mu je rekla onda, moraš ići, a on kaže, ne želim ići, ti ljudi me ne vole i ja njih ne volim. Reci mi dva razloga zašto bi trebao ići. Mama je rekla, prvo, tebi je 40 godina i drugo, ti si pastor te crkve. Ali ovo je tipično. Ja njih ne volim i oni mene ne vole. Nema ljubavi tamo, samo religiozne aktivnosti. Gubljenje vremena. Čujte, sve što ne proizvodi ljubav je gubljenje vremena.
Zapazite da se vraćamo Ivanu, ili vratit ćemo se sad Ivanu 14. Dva stiha, 15. stih i 23. Ako me ljubite, vršit ćete moje zapovjedi, ili vršite moje zapovjedi, 23. Ako me ko ljubi, držat će moju riječ. Što je motiv kršćanske poslušnosti? Zašto smo Bogu poslušni? Jer ga ljubimo. Mogu vam reći da je ljubav najjača motivacija koja postoji u životu. Biblija kaže u Salomonovoj pjesmi nad pjesmama da je ljubav jaka kao smrt. Smrt je neodoljiva. Kad smrt dođe, niko ne može reći ne želim te. Moraju poći. Ljubav je jaka kao smrt. Zašto smo Bogu poslušni? Ne zato što se plašimo kazne, to je zakon, već zato što ga ljubimo. Roditelji, s kakvom bi djecom radije imali posla? S onim kome prstom moraš zapretiti i reći, ako uradiš opet ovo, dobit ćeš svoje, ili s onim koje kaže, mama, ja želim činiti što je dobro jer te ljubim. Koje je bolje? Dokle nas prijetnje kazno mogu dovesti? Nedaleko, naročito u suvremenom društvu. Ono što to proizvodi je bježanje odmetnika. Mnogi su buntovnici u crkvi koji od Boga bježe jer se plaše. Ja sam se mnogim takvim dragim katoličkim sestrama razgovarao i rekli su mi razlog da su u katoličkim školama i katoličkoj crkvi je prvenstveno strah od pakla. Ja se plašim pakla i svaka normalna osoba bi se trebala plašiti, ali to ne sme da nas motivira. Moja poslušnost Isusu je motivirana ljubavlju za njega, jer on je toliko učinio za mene što niko drugi ne bi mogao učiniti. Ono malo ja mogu za njega učiniti je mala žrtva, razumete? Kad bismo prestali motivirati ljude pravilima i počeli ih motivirati ljubavlju, iznenadili bi se rezultatima u crkvi. Druga mogućnost je strah. Ima li neko New International prevod? Mogu li ga dobiti? Hvala. Pogledajte kako je ovo lijepa Biblija. Prva Ivanova 4.18. Evo, našao sam sada. Prva Ivanova 4.18. Prva Ivanova 4.18. U ljubavi nema straha. Savršena ljubav izgoni strah, jer strah ukazuje na kaznu. Čovjek koji se plaši nije savršen u ljubavi. Razumijete li? Dva načina su za motiviranje ljudi. Bićeš kažnjen, to je strah. Učini to jer me ljubiš. Kad smo savršeni u ljubavi, nismo motivirani strahom, razumete? Želim vam reći da je Bog vrlo praktičan. To je jedina vrsta motivacije koja je djelotvorna. Hvala za tu divnu Bibliju. Sljedeće što želim reći je da istinska poslušnost, i ovo je posljednje, što želim reći je progresivna ili razvija se. Kada dođeš Bogu, ako ste kao ja, ne znate puno o Božoj volji, ne poznajete Bibliju puno, niste znali neke stvari koje je Bog želio da činite i neke koje nije želio da činite. Tako ste radili neke stvari koje Bog nije želio, ali ako ste bili iskreni, kada ste nastavili živjeti s Bogom i postali prijatelj Boži, čitali njegovu riječ, postajali ste sve poslušniji, ili tako? Koliko vas je postiglo savršenu poslušnost? Nisam ni ja, tako je. I pogledajmo samo još dvije činjenice. Filipljanima 1:9-11. Filipljanima 1:9-11. I ovo je moja molitva, neka vaša ljubav sve više raste u pravoj spoznaji i svakom rasuđivanju. Razumete, jedno je imati ljubav, a drugo je razumeti Božju volju. Ja rastem u tome. Nije sve savršeno od početka. Da mognete prosuditi ono što je bolje.
да будете чврсти и беспрекорни за Христов дан. O Božjim stvarima trebamo učiti. Kada sam se obratio, bio sam psovač. Žao mi je to i priznati, ali je istina. Trenutačno sam bio oslobođen od toga. Pomislio sam, to je divno. Ali kasnije mi je Bog pokazao druge probleme s kojima, s mojim jezikom. Ponekad sam preterivao, Bog je trebao i toga da me da oslobodi. Kritizirao sam često druge, s time morao suočiti i osloboditi. Često sam negativne izjave davao, izrazi nevjere, a nevjere. Bog mi je tu trebao pomoći. Razumete, to je proces. Koliko vas je dostiglo savršenu kontrolu jezika? Nemojte podići ruku, to je proces, zar ne? Biblija kaže da ako možeš jezik kontrolirati, da možemo kontrolirati bilo šta. Savršeni smo tada. Ovo je proces, ali koliko nas napreduje, to je važno pitanje, koliko nas napreduje u tom procesu. Jedna vrlo važna stvar je, posrnut ćeš, ponekad ćemo promašiti Božju volju, nećeš postići savršenu poslušnost, ali se ne brini zbog toga. Znaš li zašto? Zato što ti se vjera uračunava u pravednost sve to vrijeme. Vidite li to? Zar to nije dobra i radosna vijest? Ne morate se mučiti svim tim naprezanjima, ne, da ne napravite greške, jer što god se više borite, sve je veća vjerojatnoća da ćete u tome pogrešiti. Uđete u prodavnicu i vidite, natpis ne dire i ne dotiči i nešto ti gurne ruku i sruši stvar. Toliko si bio napet da si pogrešio. Veća je vjerojatnoća da ćemo biti dobri kad se opustimo. Vidite li ovo? U međuvremenu sve je pokriveno Isusovom pravednošću i to nam daje prave motive. Dozvolite da vam ovo naglasim. Isus je ona noći kad će biti izdan rekao Petru da će ga tri puta izdati ili će ga se odreći. Onda je rekao Petru, ja sam se molio za tebe, što? Ne da me se ne odrekneš, nego da ti vjera nema lakše. On se odrekao Gospoda Isusa, ali to je bilo strašno, ali vjeru nije izgubio, vjera mu je bila uračunata u pravednost. Čujte, budimo iskreni, koliko nas se nije spotaklo kao kršćani, učinilo ono što smo znali da ne bismo smeli. Nemoj podići ruku jer znam da je istina, ali znate, radosna vijest je, sve vrijeme vaša vjera vam je bila uračunata kao pravednost. Haleluja. This concludes the teaching entitled Faith and Works, part 4 of the 10-part series Laying the Foundation. For further study on this subject, please write and request our free 64-page teaching material catalog featuring Bible teaching video cassettes, audio cassettes, and books by Derek Prince. Write to Derek Prince Ministries, Box 300, Fort Lauderdale, Florida, 33302. This has been a video presentation of Derek Prince Ministries, produced by Pacific and Asia Christian University, Youth with a Mission, Kalua Kona, Hawaii.